Dragi naši nastavnici, u ovih 8 godina provedenih u našoj školi naučili smo surađivati, paziti jedni na druge, međusobno se braniti te poštivati. Ohrabrivali smo jedni druge te smo uvijek bili spremni pomoći. Upravo zahvaljujući vama, put do samog kraja bio nam je lakši. Ovih 8 godina izmjenjivale su nam se razne zgode i nezgode, nova prijateljstva, prve ljubavi, sreća, smijeh, veselje, pa čak i tuga. Ponosni smo što smo pohađali ovu našu i vašu školu koju ćemo pamtiti. Moramo se zahvaliti našim nastavnicima koji su uvijek bili tu za nas, koji su nas bodrili, učili te nam uvijek bili na raspolaganju. Veliko hvala i našem razredniku Goranu te našoj učiteljici Ines koja nas je uvijek dočekala sa smijehom i veseljem. Naše spremačice zbog kojih smo uvijek ulazili u toplu školu. Kuharice, zbog kojih smo svaki dan imali topli obrok, te svi ostali djelatnici naše škole kojima smo se uvijek mogli obratiti za bilo kakvu pomoć. Zauvijek ćemo se sjećati vas i ove naše škole u kojoj smo naučili kako živjeti, kako pobijediti strah, te što je to zapravo škola. Na stranu sad ustanova, već škola za život. Žao nam je što nam kraj ove školske godine završava upravo ovako, te što se nećemo moći kao sve ostale generacije oprostiti od vas. No zapamtite, uvijek ćete nam ostati u sjećanju, te ćemo moći s ponosom reći da smo pohađali osnovnu školu Dobriša Cesarić Požega. Sretan vam dan škole od 8. C razreda!